Selam i pozdrav svima koji nas pratite. Dragi naši, dobrodošli i u današnji Binin sahan u kojem ćemo pripremati jedno veoma ukusno tradicionalno slano jelo. A mi ćemo danas pripremati kljukušu. Poznatu kljukušu koja ima svoju tradiciju i svoju priču i koja gotovo u svakom sokaku ima neku familiju koja je rado sprema. I najvjerovatnije zbog te svoje popularnosti ovo ukusno jelo ima i svoje različite nazive. Svaka mahala ju je različito nazivala. Kod mene je u mojoj svesci zapisana baš kao kljukuša. Neki je zovu razljevak, neki kažu lezibaba i da ne nabrajam više, sigurna sam da većina vas zna o čemu se radi. Ako ostanete sa nama, imat ćete priliku da pogledate šta je to sve potrebno za pripremu ovog tradicionalnog slanog jela koje se, kao što rekoh, širom naše domovine rado priprema. A za kljukušu će vam trebati. Ja sam ovdje oljuštila, a potom izvagala tačno 850 grama krompira. A osim krompira, u ovoj zdjeli imam oko 300 grama bijelog brašna. Osim brašna trebat će vam i 4 jaja, 2 čaše, odnosno oko 500 ml slatkog mlijeka, 200 ml jogurta, 100 ml ulja, trebat će vam jedna vršna kašika sode bikarbone ili jedna vrećica praška za pecivo, a od začina so i neizostavni biber jer on je uvijek tu gdje su i krompiri. Kada naša kljukuša bude gotovo pečena, mi ćemo je na kratko izvaditi iz pećnice pa je zaliti otopljenim puterom i ovdje smo izdvojili nešto oko 200 grama neutralne, odnosno kisele pavlake. To ćemo otopiti i zaliti kljukušu pa je opet na kratko vratiti u pećnicu. U nekim krajevima se ona zalije, znači tom otopljenom masnoćom i tu se obavezno doda i bijeli luk. Učinite to kako god vi želite, ja sam sigurna da se nećete pokaljati. I da ne zaboravim, mi ćemo danas našu kljukušu peći u ovoj bakarnoj, sefte kalajsanoj tepsiji, jer znate i sami, nema pite, obaruše i kljukuše dok se ne ispeče u bakarnoj tepsiji. Na samom početku mi ćemo u ovoj zdjeli narendati krompire. Vi naravno krompire ne morate rendati, možete ih nožem isjeći na male kockice, znači učinite to kako god poželite. Ja sam nekako navikla i mi ih u Bininom sahanu gotovo uvijek rendamo. U ovaj narendan krompir ću sada dodati ulje, so i biber, postaviti sa strane, a u ovoj drugoj zdjeli ću umutiti jaja, mlijeko, jogurt i brašno, pa na kraju sve izmiješati. I to će znači biti gotova smjesa. Krompir smo, kao što vidite, ostavili sa strane, pa ćemo sada umutiti jaja, pa dodati sve ove druge namirnice, fino umutiti i to će biti jedna smjesa nalik onoj smjesi za palačinke, ali i za neku nijansu gušće. Kljukuša se jako brzo sprema i zaista je jedno rahat jelo za kada su se djevojke udavale, pa ono u početku kad je trebalo pripremiti neki dobar ručak. Ovo je za njih bilo, što bi rekle stare, lako i lasno, časkom se pripremalo, a rezultat je uvijek bio izvanredan, odnosno neodoljiv.
I sada ću ovu pripremljenu smjesu ovako razliti u ovu vruću tepsiju. Ovo kad zacvrči poseban je merak. Najvjerovatnije se zbog toga kod nekih i zove razljevak. I kad se ovako fino rasporedi po tepsiji, stavit ću znači u pećnicu koja je zagrijana na 220 stepeni. Tako ćemo je peći 30 minuta, a nakon toga izvaditi pa je zaliti ovim toplim prelivom i opet vratiti u pećnicu. Bismillah. I sad ovako sve fino poravnajte i nosite na pečenje. Kao što sam malo prije rekla, sada ćemo našu kljukušu ovako nježno isjeći na kocke, pa ćemo je zaliti, a ovako je sječemo iz razloga da bi ovaj zaljev od putera i pavlake mogao da dopre i unutra. Kako ovo sve lijepo izgleda i kakav je miris. Ovo je stvarno sve zamašalo. Ovo je ko najljepši kolač.
Eto, još neki 10 minuta i to će biti to. I evo nas na samome kraju. Pred nama je na sofri naša kljukuša. Sva sija ispod ovog bijelog prekrivača i kao što sam malo prije rekla, evo ja sam jedan dio zalila i malo sa bijelim lukom jer ja i nitko tako volim, a djeca vole drugačije. I samo da kažem da smo je pripremili na tradicionalan način, onako kako se ona u mojoj roditeljskoj kući već generacijama priprema. Dragi naši, pišite nam u vašim komentarima kako se kljukuša pripremala u vašem rodnom kraju i kako je i vi danas pripremate. Jer kao što rekoh, najvjerovatnije iz razloga što se ovo jelo rado jede i što je tako popularno još od davnina, ono ima svoje različite nazive. Ne smijemo nikome zamjeriti. Zovite kako god poželite i spremajte je jer samo tako se možemo prisjetiti onih najljepših vremena kada su naše majke, naše nane i bake od ovakvih namirnica koje su stalno imale u svome mutvaku pripremale ova najukusnija jela. Toliko za danas. Odavde iz našeg Bininog sahana, mi vas dragi naši, najtoplije pozdravljamo i isto tako vas selamimo. Ostajte nam zdravo i vidimo se ako Bog da samo u zdravlju, sreći i radostima. A do tada prijatno.